U ponedjeljak 16. srpnja je održana velika biciklijada povodom Svjetskog dana biciklista. Ovaj događaj okupio oko 300 zaljubljenika u bicikle koji su sa srednjoškolskog igrališta i skate parka krenuli u gradsku vožnju. Osim obilježavanja Svjetskog dana biciklista, cilj ove akcije je promocija zdravog načina života i uključivanje što više ljudi u biciklizam. Nakon biciklijade je održano druženje u kafe baru K Topu, a podijeljeno je i nekoliko ulaznica za ovogodišnji Pannonian Challenge. Na Pannonian Challenge-u, osim uobičajenih disciplina na kotačima raznih veličina, održat će se i breakdance natjecanje. Usprkos činjenici da je breakdance u Osijeku prisutan gotovo 20 godina, malen broj građana zna tko su osječki breakeri. U poslovniku smo naletili na neke od njih, a o samom natjecanju upitali smo i organizatora Armanda El Kak Hasana. Ove godine u sklopu Pannonian Challenge-a se organizira i break natjecanje, to je prvi puta u povijesti Pannoniana. Ove godine koncept natjecanja jedan na jedan. Izvođenje radova na Osječkom trgu slobode teče prema planu, a svečano otvorenje je najavljeno za dan grada 2. prosinca. Radovi na 9500 četvornih metara koštat će 24 milijuna kuna, a potpisat će se i ugovori za obnovu pročelja Hypo banke i Kapucinskog samostana kako bi trg zasijao u punom sjaju. Prozor se neće postupno otvarati za pješake, nego će biti otvoren tek kada radovi budu u potpunosti završeni. Idućeg ljeta će započeti radovi na izgradnji novog sjevernog kanalizacijskog kolektora, što vjerojatno znači da će bezbrižne šetnje promenadom uskoro postati dio prošlosti. Radovi na projektu se procjenjuju na 80 milijuna kuna, a odvijat će se od Ribarske ulice pa sve do Donjeg grada. Naveden rok za završetak projekta je čak 3 godine, što bi moglo značiti da promenadom nećemo šetati sve do 2016. Ovaj vikend započele su pripreme u skate parku za 13. izdanje Pannonian Challenge-a. Hladni i pomalo kišoviti vikend nije spriječio mlade entuzijaste u popravku sprava kako bi svi vozači 22. do 26. kolovoza imali odlične uvjete za demonstraciju svojih sposobnosti. I ove godine se očekuju natjecatelji iz cijeloga svijeta, a glazbeni program u prostoru bivše Bege uz General Vua, Sars i Kanđiju zabavit će sve posjetitelje nakon što se u skate parku ugasi svjetlo. Ovaj tjedan nas očekuje pretežito sunčano vrijeme s mogućim padalinama sredinom tjedna, a najviše dnevne temperature će se kretati između 18 i 21 Celzijev stupanj.